Dobra večer. Temperatura mora danas je na Jadranu bila uglavnom između 22 i čak 26 stupnjeva koliko je sredinom dana izmjereno u Puli i Krku. Do kraja tjedna vjerojatno će ostati podjednako toplo ili će se još više zagrijati jer će se idućih dana na Jadranu zadržati uglavnom sunčano te će biti i vruće. Vrlo toplo pa i vruće predviđa se i na kopnu. Samo će još sutra na istoku biti umjereno i pretežno oblačno, pri čemu će ondje temperatura zraka biti niža nego drugdje. I sutra će naši krajevi biti na granici dvaju izraženih sinoptičkih sustava. Anticiklone koja se pruža od zapada i ciklone čije je središte na sjeveroistoku kontinenta. Na njezinoj stražnoj strani sa sjevera će do nekih naših područja, osobito istočnih, još pritjecati vlažan zrak. Stoga će u Slavoniji i Baranji biti promjenljivo, ponegdje i pretežno oblačno. Mjestimice pritom kiša, moguće i grmljavina, posebice na krajnjem istoku. Puhat će slab i umjeren, na udare ponegdje i jak sjeverozapadni vjetar, a temperatura zraka od jutarnjih 17 do 19, danju će porasti do vrijednosti između 22 i 26 stupnjeva. U središnjim krajevima malo toplije, najviša temperatura od 26 do 30 stupnjeva. Oblaka će ondje biti manje nego na istoku, iako ponegdje, osobito u Međimurju i Podravini, nije isključen i poneki pljusak ili malo kiše. Vjetar slab i umjeren, sjeverozapadni i sjeverni, uz Muru i Dravu mjestimice na udare i jak. U Gorju će u drugome dijelu dana biti umjerenog sjeveroistočnjaka, a prema kraju dana na obali sjevernog Jadrana ponegdje bure. Tijekom dana pak na moru sjeverozapadni i zapadni vjetar. Prevladavat će uz to sunčano, u kotlinama Gorske Hrvatske ujutro s mogućom maglom, a poslije podne samo rijetko može biti umjerenog razvoja oblaka uz malu vjerojatnost za pokoji pljusak. Sunčano se predviđa i na srednjem Jadranu te u unutrašnjosti Dalmacije. Puhat će sjeverac i sjeverozapadnjak, a uz obalu mjestimice i zapadnjak koji prolazno može biti jak. More malo i umjereno valovito. Najviša temperatura očekuje se između 29 i 33 stupnja. Vedro i vruće će biti i na krajnjem jugu Hrvatske, također uz sjeverozapadni i zapadni vjetar koji na udare može ponegdje biti jak, pa će more biti umjereno valovito. Na otvorenome moguće i valovito. U petak uglavnom sunčano, nerijetko s temperaturom oko 30 stupnjeva. U subotu uz jugozapadni i južni vjetar još malo toplije, ali u zapadnim predjelima prema kraju dana povećana je vjerojatnost za lokalne pljuskove i grmljavinu. Oblačnije potom u noći na nedjelju te u manje toplu nedjelju kada će biti kiše i grmljavine. I na moru do subote pretežno sunčano te vruće uz zapadni i jugozapadni vjetar, potom jugo. Na sjevernom Jadranu potkraj subote već može biti neverina na koje u nedjelju, kada zapuše sjeverozapadnjak, treba računati i u Dalmaciji. A početkom tjedna zapuhat će na barem dan, dva bura, pa bi se more moglo malo ohladiti. Toliko u ovom meteorološkom izvješću. Ugodan vam nastavak večeri. Doviđenja.